Tjera mjeseca, Zagoru ga otjera, Zagoricom vodica, na vodici curica, bijelo lice umiva. Nema tu melodije nikako, imaš neku drugu pjesmicu da opjevaš, bar da ti malo pomogne. Kad ja pođo na bembašu, na bembašu. Sine, hvala ti lijepa. Kad malo narastiš, koji si ovo godište? Dijete treće. E, pa mlaci ti još, mlaci još. Stvarno, mislim, ne bi bilo ni pošteno s naše strane da te maltretiramo. Previše, dobro, mi bi nekako, ali u kvalifikacijama oni ne bi mogao proći. Ja savjetujem da malo narastiš još, pa nas onda prijavi. Ljuti se? Svaka čast. Vidimo se drugi put. Hvala ti. Pa još malo da narastim, pa ću se opet prijaviti na ovu audiciju. Ti ne odustaješ. Hvala ti puno.